Općinsko vijeće Dobo Istok na vanrednoj sjednici prihvatilo je preostalu imovinu firme Klotex koja se gasi i dalo na korištenje uz naknadu vozilo za odvoz otpada. Evo, završili smo četvrtu vanrednu sjednicu ovog saziva općinskog vijeća. Imali su dvije tačke dnevnog reda. Prva tačka je preuzimanje ostavštine imovine stečajnog dužnika DO Klotex Klokotnica bez nadoknade. Naime, nakon provođenja stečajnog postupka imalo je zaostavština imovine negdje oko 3 dunuma zemlje i koju je stečajni upravitelj ponudio općini. Općinsko vijeće danas donio odluku o preuzimanju te ostavštine bez nadoknade. Druga tačka dnevnog reda je donošenje odluke o uslovima predaje kamiona za smeće javnom komunalnom preduzeću Čisto. Donijeli smo odluku o predaji u narednih 5 godina korištenje tog kamiona uz mjesečnu nadoknadu od 5.500 kajmova u prvih 10 mjeseci, a naredni period je bez nadoknade. Što se tiče ustupljenog vozila nakon isteka ugovora, vijeće će se ponovno opredjeljivati. Da li će vozilo ostati u vlasništvu komunalnog preduzeća ili će se produžiti ugovor o korištenju uz naknadu.